75% stvari koje bacamo u otpad može se reciklirati ili ponovno upotrijebiti. Kako bi smanjili taj postotak, možemo poduzeti nekoliko koraka. Pa hajmo! U našim domovima možemo postaviti spremnike za recikliranje, te si tako olakšati razvrstavanje otpada. Recikliranjem plastike čuvamo prirodne materijale poput nafte i ulja i time čuvamo okoliš. Papir koji odlažemo u plavi kontejner može se reciklirati 4 do 6 puta i tako pomoći očuvanju šuma i ostalih resursa. Staklo koje možemo beskonačno upotrebljavati za različite stvari i u našem domu, možemo reciklirati odlaganjem u kontejner za preostali otpad. Čak 35% kućnog otpada čini organski otpad. Kompostiranje je najbolji način na koji možemo taj otpad iskoristiti i tako pomoći novim stvarima da rastu. Budi heroj, razvrstavaj. Za Zeleni Zaprešić. Dobar vam dan, gledate emisiju Za Zeleni Zaprešić. S nama u studiju je Goran Žabić, voditelj Čistoće u Zaprešiću. Dobar vam dan. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima televizije Zapad. Evo, kao jedan od glavnih odgovornih u Zaprešiću za održavanje čistoće, kako vi ocjenjujete stanje čistoće u našem gradu? Pa, čistoća u gradu Zaprešiću je na zavidnoj razini. Kad bi ocjenjivo ocjenama od 1 do 5, dao bi dobru četvorku, zato što uvijek težimo boljem i za peticu trebamo se još puno potruditi dokazati. Ali ako ćemo gledati globalno, pa prema ostalim gradovima u županiji i općenito u Republici Hrvatskoj, mislim da smo na visokom, visokom nivou što se tiče čistoće i usluge općenito gospodarenja otpadom. Evo, gdje ima prostora za pomak? Što bi trebalo mijenjati, odnosno što se može promijeniti na bolje? Promijeniti se može najviše sama svijest građana. Znači, a tu moramo svi zajedno, znači i mi i grad, puno napora ulagati u to, u edukacije, objašnjavati ljudima, upućivati, znači da se što više razvrstava otpad, da znači treba biti svega sami nastanak otpada spriječiti, znači što manje da ljudi što više razvrstavaju i što... Evo, koliko sad oni razvrstavaju otpad, kakve su nekakve brojke? Pa trenutno u gradu Zaprešiću od sve ukupno skupljenog otpada, razvrstanog otpada je znači nekih 35%. Postotak je vjerojatno i veći, samo što nemamo točno uvid, ima i drugih firmi koji odvoze recimo papir, plastiku, koji se bavlja skupljenjem s tim i što uzimaju znači, te sirovine sa našeg područja. Tako da ja vjerujem da je taj postotak puno, puno veći razvrstavanja i sa godinama vidi se da su ljudi sve savjesni i sve više razvrstavaju otpad, znači korisni od mješa. Evo, što kažu europske direktive, koliko će morati razvrstavati otpad u narednim godinama? Koliki će taj postotak? 2022. mi bi trebali doći na nekih 50% razvrstanog otpada, znači. A postoje li nekakve kazne za one koji ne razvrstavaju otpad ili će se tek pojaviti te kazne? Kazne postoje i na razini države, znači, ali mi ćemo morati početi kažnjavati. Jednostavno, to nam je zadnje što bi htjeli ikada. Nadamo se da do toga neće morati doći, da će građani uspjeti svoju svijest povisiti na veći nivo, da znaju da to je korisno i za društvo, i za ekologiju, da nije sve stvar samo u kaznama, nego više da budemo, znači preventivno trebamo djelovati, a kazne su neki zadnji cilj do kojih ja mislim da neće nikad doći i vjerujem. Evo, preventivno, odnosno edukativno, djeluje i ovaj projekt Za Zeleni Zaprešić. Evo, vidjeli ste već sad nekakvi pomaci ili je još prerano? Pa slušajte, pomaci su vidljivi. Ima dosta upita građana. Znači, da ljudi su počeli razmišljati o tome na drugačiji način. Počeli su zovu, pitaju kuda, s čime, kako, gdje razdvajati, razvrstavati otpad. Ljudi se informiraju i to je jako bitno, pogotovo kod male djece, znači u vrtićima edukacije, vidite sad je neki dan bila i ova predstava i ja mislim da je to hvale vrijedan potez, mislim, i grada i u tom smjeru trebamo ići, što više edukacije. Evo, što se tiče dobnih skupina, koja je razlika između djece, mladih, odraslih i starih po pitanju odnosa prema čistoći, odnosno ekologiji? Pa slušajte, teško je generalizirati, ali stare ljude teško promijeniti ako su živjeli 50-60 godina u nekim drugačijim navikama. Otpad je uvijek bilo nešto, ono, kako bih rekao, zadnja ono, rupa, ne? I ovoga, a dok djeca puno više upijaju i puno žele, znači, sudjelovati u akcijama i u svemu, i zato kažem, prvenstveno se treba bazirati na mlade, na mladež i to je, tu će se vidjeti veliki pomaci, veliki.
Na mladima svijet ostaje. Tako je. No. I evo, jedno pitanje koje se uvijek nameće kao jedno od važnijih su divlji deponiji u Zaprešiću. Zaprešić ih ima. Ima li ih puno ili malo u odnosu na druge gradove? I evo, kako ih se riješiti? Pa slušajte, ima ih i uvijek će ih biti. To je, nažalost, jako teško riješiti. Možda nekim fizičkim nekim barijerama, kamerama, ali ni to. Znate, uvijek će ljudi naći način, uvijek neodgovornih ljudi ima. Nažalost, ne bacaju to ljudi samo sa područja grada Zaprešića, nego dolaze od suhoda sa strane i tu nam nastaje taj problem. Dok mogu reći da građani Zaprešića dosta paze na to, na okoliš. I u zadnje vrijeme su počeli aktivno sudjelovati. Oni nam sami dojavljuju, nama, komunalnim redarima. Jer to je jedna uigrana ekipa, znači komunalno redarstvo je jako bitno kod toga. Onda oni nama daju nalog, mi to idemo izvršiti, očistimo. I slušajte, što manje toga, manje i troškova. Na kraju to sve neko mora opet platiti. Tako da onda svi građani plaćaju nečiju, kako bi nazvao, nepodopštinu ili ne znam, nekulturu. Sve to košta sve nas na kraju. Evo, koje su nekakve najfrekventnije lokacije gdje ljudi ostavljaju taj otpad u prirodi? A najviše na rubnim dijelovima grada, najviše tamo prema zaobilaznici, kod jezera Zajarki. A koliko se često oni saniraju? A slušajte, po potrebi. Znači, stvarno... Nema određenog perioda, sad kad je došlo proljeće i to, aktivnosti su se po otpadu povećale, ljudi počinju čistiti, bacati i puno više. Po zimi ih ima jako malo, tako da nema određenog mjeseca i perioda kad je... Evo, što se tiče zelenih otoka, oni su se pokazali kao projekt koji je imao dobru ideju, ali nije ispao dobar u provedbi i to više manje zbog građana koji ih koriste na krivi način. Što će biti s njima? Pa zeleni otoci jesu jedan od većih problema. Upravo isto zbog par neodgovornih ljudi, sav projekat faktički pada u vodu. I to je opet, da kažem, to opet sve puno iziskuje i financija i sve to koštalo. I sad ljudi stvarno ima, mogu reći, 95% ih je poštenih, stvarno razvrstavaju, ali dovoljno da jedan baci nešto što ne smije u jedan taj kontejner i on je njega, ajde, na neki način zagadio. I mi ne možemo više ništa s time, nego moramo baciti kao i sav miješani otpad. Sad, po zakonu smo morali imati te otoke, da li ćemo ih micati, sad, znači, ovih dana je otvaranje novog reciklažnog dvorišta. Tu ćemo steći još jedne uvjete, znači građanima ćemo pružiti uvjete da stvarno mogu sve preko 40 vrsta otpada odlagati u njega. Znači, tako da, ne znam, sami po meni ti zeleni otoci nemaju smisla upravo zbog toga što teško ih je kontrolirati i na nekim mjestima u gradu oni su postali kao male mini deponije faktički. Evo, rekli ste da se reciklažno dvorište otvara kroz koji dan. Mm-hmm. Nedavno je otvoreno u Brdovcu. Kakve su reakcije mještana? Pa mogu vam reći da u Brdovcu, evo ja sam se iznenadio, jako je dobar odaziv građana. Građani stvarno dovoze, savjesno. I evo, sve pozitivno mogu reći, stvarno. Ja vjerujem da će u Zaprešiću biti isto tako i puno je veći grad. Pa da smanjimo i te divlje deponije, da ih smanjimo i 50%, već smo napravili veliki korak. Evo, kad govorimo o vrstama otpada, rekli ste će više od 40 vrsta će se moći odlagati. Možda koje su najveće skupine, najbitnije? Pa slušajte, normalno bit će ovi papir, karton, metal, baterije, akumulatori, plastika, glomazni otpad faktički sav, znači drvenarija, to je od ovih većih, znači sve u kućanstvima što ljudi skupe, a nikad im to više ne treba, imat će sada gdje odložiti stvarno. Bez ikakve naknade, bez ičega, znači dovezu, tamo će biti naš djelatnik koji će ih uputiti kuda šta da odlože im, znači postoje kontejneri, spremnici postoje u koji će se, znači, baci se pojedina vrsta otpada, znači lijekovi stari, otpadna ulja, ma sve nema, boje, lakovi. Znači, nema više razloga da išta završi u prirodi? Pa sad stvarno nema. Sad stvarno, ako to... Znači, naše je bilo da to pružimo ljudima, a njihovo je sad koliko će to prihvatiti. Ja vjerujem da hoće. Vjerujem da hoće. Ovi Zaprešićani su stvarno savjesni po pitanju otpada, što dokazuje se čestim. Znači, i pozivima, i upozorenjima, javljenim kad je gdje šta. I nekak imamo tu neku sinergiju, neku... Dobar odnos imamo, evo, sa, mogu reći, sa svim našim stanovnicima, znači.
Evo, dakle, Zaprešić zadnjih nekoliko godina nema više onaj klasični odvoz krupnog otpada, već ste pružili novu mogućnost da se svatko jednom godišnje naruči kontejner. Kako to funkcionira? E, tako je. To je jedna isto od noviteta što smo ovaj prije godinu dana. Znači, još jedan način što smo ljudima omogućili da stvarno na legalan način svoj otpad odlažu. Znači, oni, svi naši korisnici imaju pravo jedanput godišnje na kontejner zapremljen 5 kubika bez ikakve naknade. Znači, za svoj glomazni otpad koji imaju u svojim kućama, jednostavno nazovu, dogovore se, naruče kontejner, mi ga dovezemo, natrpaju ga, mi pokupimo i to je to. I znači, na taj način, i to ih ništa ne košta. I stvarno ih sve molim. Jako puno se javljaju ljudi, ali eto, ko ne zna, još i ovim putem im hoću ih uputiti na to da stvarno da slobodno nazovu i ništa ih neće koštati. Evo. To je isto veliki pomak. I eto, još jedan veliki projekt su podzemni spremnici za otpad koji se nalazu ispred zgrada. Evo, što će oni značiti za čistoću? Pa ovako, podzemni spremnici, to je jedno, znači, mogu reći stvarno, pitanje je bilo budućnosti i evo, došlo nam je to, to je sada postala naša stvarnost i sadašnjost. To je jedini način bio na koji da riješimo razvrstavanje otpada u stambenim zgradama, znači u kolektivnom stanovanju. Do sad su to, oni su imali, sve te zgrade su imali ove otvorene vani kontejnere. Isto se događalo da svi ostali građani bacaju svoj otpad u te spremnike i jednostavno stanovnici koji žive u zgradama su plaćali te odvoze, znači, i sve je opet išlo njima na teret. Ovo je jedna super stvar, podzemni spremnici, to su, znači, spremnici zapremljena ima 5 kubika za miješani otpad i za plastiku, 3 kubika je za papir i za staklo i imamo novost i za bio otpad. Svaki stan ima svoj ključić, dobio je, znači, sa svojim imenom, prezimenom korisnika. Znači, samo oni imaju pristup u te podzemne spremnike. Ne može niko sa strane dolaziti iz drugih naselja, mjesta ili ulica i ubacivati, tako da znamo da je taj otpad, točno znamo njegovo porijeklo, čije, otkuda je, i tako da će građani i poštenije, znači, i plaćati ne više za druge, nego stvarno svoj otpad. Znači, podzemni spremnici će donijeti i cijene sukladno onome koliko se otpada i baci. Evo, kako se inače kreću cijene u Zaprešiću u odnosu na druge gradove? Pa cijene su vam, znači, odvoza otpada su jedne od nižih u cijeloj državi, prema ostatku države i sigurno, evo, ja garantiram da se sigurno neće mijenjati u skorije vrijeme i nemamo namjeru, znači, i trudit ćemo se da cijene ostanu ovakve kakve jesu. Evo. Na zadovoljstvo svih građana, normalno, to je, svima je uvijek to jedna od najbitnijih tema i tu smo dosta osjetljivi po tom pitanju i probat ćemo da sve ostane ovako kako je. Evo, upravo uz te podzemne spremnike je vezano i novo vozilo komunalnog poduzeća. O čemu je točno riječ? Čemu će služiti? Pa je, evo, prije mjesec dana nabavili smo specijalno jedno vozilo koje, mogu reći da je prvo u Hrvatskoj za takve zapremine. To je specijalno vozilo za, znači, za pražnjenje tih podzemnih spremnika. To vam je slično kao i ovaj obični kamion za skupljanje otpada, samo što ima još jednu tu utovarnu ruku, tako da se mogu ti podzemni spremnici ubacivati, znači u njega ubacivati na malo drugačiji način je tehnika nego sa običnim kontejnerima. Normalno da će nam to puno ubrzati rad, donosi nam i kvalitetu normalno posla i sve to, znači, vodi jednoj, znači, kvaliteti ukupnoj, znači, odvoza otpada u gradu Zaprešiću. Evo, pripremali komunalno možda neke nove projekte, evo, hvale vrijedne kao što su i ti podzemni spremnici, pa evo, možda nekakvi planovi za budućnost koji su najvažniji? Pa, planova uvijek mi imamo, sve on zavisi, znate, sami od financija, znači, to normalno ima ideja razno raznih, znači, ali, kažem, puno u suradnji sa gradom, znači, s kojim imamo stvarno isto odličan odnos, s njima radimo na puno nekih novih projekata i stalno nastojimo usavršavati odvoz otpada, znači, i samo to zbrinjavanje otpada, znači, sad otvaramo i to reciklažno dvorište, da smo pričali. Jučer je bio tehnički pregled, ono bi trebalo početi sa radom 1.5. To je, znači, jedan od većih ovoga zahvata. Kompostiranje, nastojimo u budućnosti da svim građanima zainteresiranima koji žive u kućanstvima da podijelimo biokompostere, znači da si mogu sami proizvoditi kompost koji će opet koristiti za svoje vrtove. Tako, na taj način ću smanjivati miješani otpad komunalni. I
dalje, znači edukacije i samih zaposlenika i idemo prema napred, pratimo trendove, mogu reći da smo stvarno ono, po tom pitanju daleko dogurali što se tiče ostalog dijela Hrvatske i tako. No. Ali nikad zadovoljni nismo, normalno uvijek hoćemo bolje. U Hrvatskoj je zapravo Zaprešić prednjači po pitanju čistoće i novih tehnologija, ali kako stojimo kad se usporedimo sa Europom, odnosno nekakvim europskim gradovima slične veličine? Pa slušajte, nije ni u Europi sve baš sjajno. Ima i tamo puno i propusta i nevješenih situacija, problemi su nam svima slični, znači normalno veći grad, veći problemi, manji grad, mali problemi. Ali kažem, u Hrvatskoj smo stvarno, ono, mogu reći, trudimo se biti u korak sa Zapadom, evo, što dokazuje i svake godine nas obiđe po desetak komunalnih društava, lokalnih uprava iz drugih gradova, znači dolaze kod nas učiti na primjeru kako bi trebalo postupati gospodariti sa otpadom. I evo, kad se vratite malo u prošlost, na same početke komunalnog poduzeća u Zaprešić, kako se svijest građana mijenjala? Kakvi su oni danas, kakvi su bili? A slušajte, svijest je građana uvijek. Znate, kad god nešto uvodite novo, uvijek su skeptični, ono, odupiru se. To je jednostavno tako nam je valjda svima u krvi, što se kaže, pogotovo stari građani. Posjećam se kad su isto bila ta početci čipiranja kante 2011. pa 2013. kad smo podijelili sve posude za plastiku, papir. Isto je bilo otpora, šta će nam to, gdje ćemo s time, ovo ono. E, sada već je sasvim drugačije, sada žele čak da odvozimo nekad i dva puta mjesečno, znači jako je svijest narasla, znači sad ljudi su jako zadovoljni jer znaju zašto nešto razdvajaju, zašto sprečavaju nastanak otpada. Vide pomake, vide rezultate i to nama daje neki poticaj i vjetar u leđa da jednostavno idemo dalje i napred i tako da. Europa je nedavno donijela odluku da od 2020. ili 2021. nisam sigurna, više se neće smjeti koristiti nekakvi plastični proizvodi. Kako vi to komentirate i koliko plastike proizvode za Zaprešićani? Koliko je ona problem za prirodu? Pa, plastika je najveći problem. To je jedna od materija koja se ne može nikad više faktički ni razgraditi. Teško je ponovo oporabiti, znači ponovo upotrijebiti za nešto. Njena proizvodnja je također skupa. Znači, sve to na bazi nekih nafte. Nafte, znate sami da je cijena stalno raste. Ali najveći problem je to što ne može se razgraditi i ona ostaje vječno faktički u prirodi. I podržavam tu odluku da se što više smanji upotreba njena, znači i sama proizvodnja. Znači. I evo, vaše očekivanja od ovog projekta za Zeleni Zaprešić, za sami kraj, što očekujete da će se promijeniti? Pa očekujem samo pozitivno, znači da će se, znači, svijest oko gospodarenja otpada, oko čistoće, oko ekologije, da će se još kod svih građana povisiti na još jedan veći nivo. I vjerujem u taj projekat i mislim da bi što više takvih projekata, uvijek ću ih podržati. Reakcije građana su zapravo pozitivne, pohvalili su i spotove i predstavu. Jesu, da. Evo sad se radi i neka brošura, se jedna radi što će isto svi dobiti građani. Biće još edukacija, reklame na televiziji, vašu isto vidjeli ste, bit će i na radiju. Kažem, bit će i predavanja po vrtićima, po osnovnim školama. I vjerujem da će projekat biti samo pozitivno, evo, oko svega. Evo, Gorane, hvala što ste nam bili gost u emisiji. Hvala vama što ste me pozvali i želio bih svim građanima grada Zaprešića, gledateljima televizije Zapad, sretan Uskrs i njihovim obiteljima. Evo, dragi gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Lijep pozdrav. Trebate li vrećice? Znate li da svaki građanin proizvede 386 kg otpada godišnje? Tako je već bolje. To možemo spriječiti na razne načine. Naprimjer, uporabom platnenih vreća umjesto plastičnih. Umjesto unaprijed pakiranih proizvoda, kupujte proizvode u rinfuzi. Umjesto plastične ambalaže, birajte staklenu ili kartonsku. Ako morate kupiti proizvod u plastičnoj ambalaži, kupite jedno veće umjesto mnogo manjih pakiranja. Budi heroj, biraj pametno. S malim
koracima možemo napraviti mnogo. Za zeleni Zaprešić.